Dio kapitalnih projekata od ove dvije škole, Sisak, Popovača, do bolnice interne u Sisku, doma umirovljenika, ratnih vojnih invalida u Petrinji i tako dalje, forenzike u Popovači, će se uglavnom kandidirati na resorna ministarstva. Ono što me posebno veseli da će to biti najveći kapitalni projekti isfinancirani iz našeg novca koji se do sada nepravedno zadržavao u državnoj blagajni. A ono što je jako važno, da infrastruktura, nastavak ceste, znači Novska, sada Banova Jaruga se nastavlja odmah kada dozvoli vrijeme, kraj 2. mjeseca, početak 3. Imamo još negdje oko 18 km, da se ta cesta prekategorizira u državnu i sanira sljedeće godine 11 km Banova Kutina. Na taj način smo riješili alternativni pravac autocesti, odnosno ovoj Zagreb-Lipovac, ali ono što je posebno važno, 5. mjesec, po evo svim sad najnovijim informacijama, da se evo stignu pojačati radovi kad dozvoli sezona, bi se završila autocesta do Lekenika. Tražit ću inzistirati i napraviti sve da krene obnova i gradnja pristupnih cesta od Siska do Lekenika. To je jako važno, evo i uz ovaj događaj koji sam rekla, znate da se planila i rotor i cesta do Bazilike, ali ono što je bitno da zemljište poskupljuje, da se otvara mogućnost i za jednu novu poslovnu zonu na trasi autoceste i da je na kraju krajeva to jedan poticaj i gospodarstvu. Ono što je problem gdje ćemo svi morati dati jednu i odigrati veliku ulogu, najviše vlada, je Željezara Sisak, rješavanje radnika, Herbos najavljeni stečaj, Slavija Trans je već u stečaju, jedna loša slika gospodarstva, da je doista ta hrvatska kriza i sva korupcija i kriminal koji su se dogodili u ovoj zemlji imaju nesagledive posljedice, da će trebati puno napora da se to preživi. Mi još uvijek možemo reći da zbog ovih velikih gospodarskih subjekata bilježimo suficit u vanjsko-trgovinskoj razmjeni, ali je to daleko od onog što je za očekivati i ono što je potreba. Vidi se pad potrošnje, vidi se neimaština, vidi se u svim segmentima, to je nešto što je trenutna situacija, ali evo uz ove poticaje, ulaganje, investicije i otvaranje novih radnih mjesta i sve one mjere koje će morati donijeti nova vlada, prvo znači rezati tamo gdje se može, ne dirati u stečena prava, mislim na mirovine i sve ono iz radnog odnosa što je bitno za svakog onog koji je u proizvodnji i na taj način otvoriti mogućnost novih ulaganja. Mi već imamo neke projekte u našoj županiji, sigurna sam da ćemo uspjeti i evo mogu ocijeniti puno zajedništva, puno muke, puno rada, puno ulaganja sebe, svih za sljedeću godinu koja će biti ključna, ali sam sigurna da ćemo uspjeti. Svim građankama i građanima Sisačko-moslavačke županije od srca želim da ovaj nadolazeći Božić problagujete sa onima koje najviše volite, da u vašim domovima vlada jedna ljubav, mir, uvažavanje, tolerancija i jedno veliko zajedništvo. Želim vam od srca blagoslovljen Božić, a 2012. godinu da nam bude uspješnija od ove. Za to će nam trebati puno snage, puno razumijevanja, ali kako vi vjerujete u mene, tako ja vjerujem u vas i sigurna sam da će nam 2012. na kraju biti puno bolja. Sve najbolje u 2012. želim vam od srca, vaša županica.